Dobar vam dan. Vrijeme je za Vijesti Plus običnog radija. Dragi slušatelji, dobar vam dan. Povodom obilježavanja 27. obljetnice tragične pogibije zapovjednika HOS-a u Bosni i Hercegovini generala Blaža Kraljevića i osmorice dragovoljaca HOS-a iz njegove pratnje, a to su Mario Medić, Šahto Delić, Goran Čuljak, Rasim Krasnići, Vinko Primorac, Ivan Granić, Osman Maksić i Marko Stjepanović, udruga dragovoljaca HOS-a i HSP BiH upriličit će komemorativni skup pokraj spomenika na mjestu tragedije u Kruševu kod Mostara. A o ovoj temi danas ćemo u našim Vijestima Plus razgovarati s gostom gospodinom Stankom Primorcem, predsjednikom HSP-a BiH. Gospodine Primorac, prije svega dobar vam dan i dobrodošli na naše frekvencije. Dobar dan vama, dobar dan svim slušateljima običnog radija i iskreno hvala za priliku da nešto kažemo još jedan put u javnosti o ovom nemilom događaju. Evo, za početak nam kažite nešto najprije o životu Blaža Kraljevića i da se malo podsjetimo kako je uopće ubijen i sam Blaž Kraljević i osmorica dragovoljaca HOS-a. Evo, mogu kazati da sam u periodu rata ili pred sam početak rata bio jedan od bližih suradnika pokojnog generala i nešto iz naših kontakata razgovora znam o njegovom dugogodišnjem emigrantskom životu. Dakle, pokojni Blaž Kraljević je bio jedan od mladih Hrvata Bosne i Hercegovine koji je silom prilika davnih 60. godina napustio bivšu Jugoslaviju ne želeći ići služiti u Slovensku narodnu armiju. Naravno, nije se slagao sa puno toga u bivšoj Jugoslaviji. Dakle, njegov motiv napuštanja bivše Jugoslavije, odnosno bježanje u emigraciju, to je period kad se nije mogla država napustiti regularnim putem sa rukom, sa putovnicom u ruci, odnosno pasošom, nego se jednostavno moralo krijumčariti preko granica. Znam da je prebjegao u Italiju u jedan od logora, takozvanih logora emigrantskih, nešto slično ovim današnjim emigrantskim problemima koje evo mi proživljavamo u 21. stoljeću i preko tih sabirnih centara, logora, linijama, crkve, prijatelja, rodbine, išlo se u treće zemlje. Dakle, znam da je pokojni Blaž otišao do svog brata u Njemačku, da je tamo zaradio za kartu, otputovao u Australiju. Znam da je dobar dio svog emigrantskog života, koji nije bio mali, znači oko 27 godina, je proveo u emigraciji, da je djelovao i politički i, kako bi rekao, nacionalno. Bio je član brojnih emigrantskih društava, udruga, udruženja koji je promicao istinu, prije svega o hrvatskoj borbi za slobodu, za slobodnu državu, o istini o Blajburgu, o istinama Drugog svjetskog rata i težnjama hrvatskog naroda da se napokon osamostali. Evo, sve to skupa je znači rezultiralo nakon 27 godina emigracije. Pokojni Kraljević se vraća u domovinu, naravno kao član HSP-a, to mu je bila ideološki bliska politika Hrvatske stranke prava. Njegovo poznanstvo i prijateljstvo sa pokojnim Antom Paračikom ga je odvelo u Hrvatsku stranku prava u Zagreb, gdje je vodio ured za promidžbu i nakon toga u jesen, nakon godinu dana djelovanja političkog u Zagrebu, nakon što je sudjelovao, pomagao opremanju i formiranju posao u Hrvatskoj, krajem 1991. godine, u jesen 1991. godine, dolazi u Hercegovinu gdje inicira osnivanje posa, odnosno Hrvatskih oružanih snaga u Bosni i Hercegovini. Tu djeluje nekih desetak mjeseci i, nažalost, nakon što je napravio puno, puno dobrih stvari, puno uspješnih i političkih i vojnih strateških poteza kao zapovjednik i aktivan član stranke, je li biva ubijen 9. kolovoza 1992. godine, on i osmorica njegovih pratilaca u povratku sa sastanka sa HVO-om, dakle negdje oko 13 sati, nedjelja 9.8.1992. dakle dočekan je od strane pripadnika kažnjeničke bojne,
sad mi pretpostavljamo da je to po nalogu njihovog zapovjednika sasvim sigurno Mladena Naletovića Tute, a on je primio zasigurno neki nalog sa puno viših razina, o tome nažalost možemo nagađati ne ono nekih točnih informacija, ali praktički logika nalaže da je dobio nalog iz samog vrha, političkog vrha, kako Herceg Bosne, tako i Hrvatske. Evo, mi smo u najavi spomenuli da organizirate i komemorativni skup pokraj spomenika na mjestu tragedije u Kruševu kraj Mostara. Kada će se točno skup održati i kakav program pripremate? Evo, mogu slobodno kazati da je to više postalo tradicija. Evo, znači 27. put na mjestu zločina u Kruševu se okupljaju prijatelji, poznanici, članovi obitelji ubijenih devetorice, dakle na čelu sa pokojnim generalom. Nažalost, svake godine je sve manje članova obitelji, dakle jednostavno nestajemo biološki, roditelji mnogih poginulih, bliski suradnici pokojnog generala, jednostavno biološki više nisu tu, dakle godine čine svoje, vrijeme čini svoje, ali evo 27. put uporno. Udruga dragovoljaca, istaknuti pojedinci, visoki časnici HOS-a, uz pomoć mnogih udruga iz Domovinskog rata, dakle tu zaista nema tenzija, dakle tu zajedno s nama sudjeluju čak i neke udruge HVO-a, pa i visoki dužnosnici kao što su ministri branitelja u Zapadno-Hercegovačkoj županiji, gotovo tradicionalno nam pomažu pri organizaciji. Znači ujutro 9. kolovoza 2019. godine, ove godine, u župnoj crkvi Kruševo. Naš dragi prijatelj Don Ljubo, već evo, mislim čak više od 15, ako ne i 20 godina, prirediće će svetu misu za poginule u 8.30 ujutru u župnoj crkvi. U 9.15 nakon svete mise idemo na zajednički spomenik svim poginulim braniteljima, dragovoljcima iz Hrvatske, i HVO-a i HOS-a na mjesnom spomeniku u Kruševu. Položit ćemo vijenac, zapaliti svijeće, zatim u 9.30 idemo na spomenik na Kruševo. Tamo će biti prigodno obraćanje, doći će nam prijatelji iz Hrvatske, ljudi koji su dobro poznavali pokojnog generala. Između ostalog, sutra, da sad već mogu potvrditi, bit će nam gosti gospodin Ante Đapić, dakle tadašnji iz 92. načelnik glavnog stožera HOS-a iz Hrvatske, bit će nam predsjednik stranke, Hrvatske stranke prava, sestrinske stranke naše iz Republike Hrvatske, gradonačelnik grada Gospića, gospodin Karlo Stačević, bit će predsjednici udruga Boro Barišić, Jurica Jukić, zapovjednik 9. bojne, vjerovatno i Marko Skev, tako dalje, da ne nabrajam, da nekoga ne izostavim. Uglavnom, evo, kao i svake godine, gore ćemo u miru, u tišini sa dubokim dostojanstvom odati počast našim prijateljima. A evo, još nam kažite, večeras o 20 sati u gradskoj vijećnici bit će održani okrugli stol na temu Blaž Kraljević i HOS 27 godina poslije, pa kažite nam još tko će biti govornici na ovom okruglom stolu. Da, na okruglom stolu će kao moderator ili svojevrstan domaćin biti gospodin Mladen Bošnjak, evo, vjerujem široj javnosti poznati kolumnista, novinar, koji piše i govori za različite medije u Bosni i Hercegovini. Inače, naš ratni kolega, odnosno koordinator HSP-a za Bosnu i Hercegovinu iz davnih 90-ih godina, od samih početaka, jedan od najbližih suradnika pokojnog generala i čovjek koji je praktički svjedočio, pogotovo u ovoj političkoj dimenziji djelovanja pokojnog generala kao politički koordinator u Bosni i Hercegovini, i mogu kazati je desna ruka pokojnog generala, dakle kao svojevrstan moderator vodit će okrugli stol. Želimo progovoriti o činjenicama, o istini do gola, do kosti, dakle o ulozi HOS-a, o sudbini HOS-a nakon ubojstva generala Kraljevića, i želimo zajednički podijeliti sa javnošću i sa prijateljima koji će večeras tamo nazočiti, dakle podijeliti nekakve, odnosno donijeti zaključke gdje je HOS danas, što je sa tom politikom,
i praktički iz toga izvući određene smjernice, prije svega za Hrvatsku stranku prava, jer je to dvoje nerazdvojivo. Dakle, je HOS uloga HOS-a i 91. i 95. i danas je neodvojivo od Hrvatske stranke prava. Mi smatramo, pogotovo ja kao pripadnik HOS-a, kao časnik HOS-a, da je to jedno tijelo i jedan duh u različitim dimenzijama, da je to neodvojivo, a goste ćemo imati, evo, potvrdili su nam jutro, što sam već malo prije kazao, dakle, gosti govornici će biti ljudi koji su u to vrijeme donosili sudbonosne odluke za HOS, kad je u pitanju HOS, pogotovo nakon ovoga nemilog događaja, gospodin Ante Đapić kao tadašnji načelnik glavnog stožera, evo, moja malenkost, dakle, Stanko Primorac, koji je zamijenio, odnosno postavljen na mjesto zapovjednika HOS-a za Hercegovinu nakon ubojstva Blaža Kraljevića, i naravno učešće će uzeti svi sudionici, s obzirom da je riječ o tribini, o okruglom stolu, gdje će ljudi vjerovatno htjeti čuti ili postaviti određena pitanja, iznijeti određene stavove o svemu tome, i naravno pričat ćemo o svem onome kroz šta je prošao HOS, kroz donošenje zakona o pravima kako u Hrvatskoj, tako ovdje u Bosni i Hercegovini, o sudbinama pojedinih ljudi koji su istinski heroji Domovinskog rata, kako ovdje, tako i u Hrvatskoj, koji se sustavno, kako bi rekao, još uvijek se o HOS-u šapće, a mi to ne želimo. Mi koji smo preživjeli rat i bili u HOS-u, želimo da se o HOS-u glasno i jasno govori istina, bila ona crna ili bijela, dakle, bila ona sa mrljama ili bila ona sa dozom ponosa, dakle, da se o HOS-u kaže gola istina onakva kakva je. Evo, to bi trebala biti suština i cilj večerašnjeg ovog okupljanja. Naravno, pozvali smo jedan veliki broj medija, nadamo se da će se odazvati tako da mogu prenijeti javnosti o čemu se tu razgovara. Gospodine Primorac, vama jedno veliko hvala što ste se odazvali našem pozivu i evo ovako nas lijepo upoznali s ovim događajem. Hvala, najljepša još jedan put i veliki pozdrav svima u studiju i slušateljima Običnog radija. Vama također veliki pozdrav. Dragi slušatelji, u našim današnjim vijestima Plus ugostili smo gospodina Stanka Primorca, predsjednika HSP-a BiH. Razgovarali smo s njim povodom obilježavanja 27. obljetnice tragične pogibije zapovjednika HOS-a u BiH generala Blaža Kraljevića i osmorice dragovoljaca HOS-a iz njegove pratnje. Također će se upriličiti i komemorativni skup pokraj spomenika na mjestu tragedije u Kruševu kod Mostara, na godišnjicu njegove pogibije sutra 9. kolovoza. U nastavku nam slijede kratke reklame, a potom naša najbolja domaća glazba.